9 godina nije nastupao. 9 godina nije nastupao na slam večeri, što ne znači da nije nastupao općenito. Nastupao je na svojim večerima solo poezije, ima svoje romane, svoje knjige. Zanimljiv čovjek koji napokon ima i svoj stan, situirani muškarac u najboljim godinama, Milan Fošner. Dobro večer svima, ja sam Milan Fošner, drago mi je da sam ovdje u Koprivnici nakon 10-11 godina. Preživio sam, očigledno je, ja sam ostario, a vi ste se pomladili, barem neki od vas, dobro. Uglavnom, evo, par mojih stvari. Naslov prve pjesme vam se možda neće svidjeti, ali što da radim po tom pitanju? Pjesma se zove Gade mi se neki iz publike. Ne sjećate osobno, kažem neki. Majke mi. Dakle, u publici su uvijek dame u zelenim haljinama sa brošem i u publici su uvijek dame u crnim haljinama sa brošem. To su dame koje mene uvijek kritiziraju poslije nastupa. I u publici su najčešće penzioneri koji meni poslije nastupa prvi pružaju ruku da mi čestitaju dok njihove ruke vape za infuzijom glukoze. U publici uvijek i bijesna omladina koja je potpuno bezazlena, ali je svejedno i dalje bijesna i uvijek netko od njih fotografira kao da mu o tome ovisi karijera ili život. A ja nikad ne vidim te fotografije, pošalji mi jednu napokon da se vidim na nastupu. Ne biste vjerovali, jednom je u publici bila jedna djevojka koja mi je poslije nastupa ponudila seks. Doslovno rekla je, ajde da idemo poslije k meni da se jebemo. Ja sam se skoro da se oduševim na tu fantastičnu ideju, ali onda ona rekla, stani, ali prvo bi ti htjela pročitati svoje pjesme. Vjerujte, nema boljeg načina da vas prođe želja za seksom od njene poezije. Da, tako je bilo, nije bilo nikakvog seksa, otišao sam sam u Zagrebačku noć skroz gore na Jelenovac. I uglavnom, u publici su uvijek konobari koji mrze svoj posao, brate, razumijem te. U publici su uvijek voditelji programa koji najčešće ne znaju svoj posao. Ne, Dino, to se već ispraksirao se, ali najčešće voditelji programa ne znaju svoj posao. I naravno u publici ste mnogi vi koji nikada niste ni imali svoj posao, a ni nećete. Kakva je situacija? U publici su najčešće ljudi koja ne podnosim. Ali ipak, organizatori obično daju poneku pivu ili neko vino i na taj način moji susreti sa mojom vlastitom publikom meni postaju malo podnošljiviji. Hvala vam. Ulazeći ovdje propao mi je početak pjesme, sljedeće pjesme pa ću ga malo preformulirati. Pjesma se zove Užasno vam je dobro, zar ne? I zajebana je, dobra je pjesma. Ali, obično počinje, opet sam ovdje u vašem gradu i opet vaša ustrana lica gledaju u moje ustrano lice. Kragu, bit ću populista kao bivši gradonačelnik, sigurno će biti tako. I reći ću, dobro večer, drago mi je da sam ovdje, da vaša lijepa lica gledaju u moje ustrano lice. I vidim da opet pijete svoje piće u mraku i smješkate se i vidim da od mene očekujete zabavni program. Ljudi, malo ste se tu zajebali. Obično me najavljuju da sam ja za kraj programa. Postoje pjesme za vjenčanja, ovo su pjesme za sprovode. Dakle, ja vidim samo jad i bijedu, gdje god da se okrenem. I ljudi oko mene su gladni i nemaju od čega da žive.
Ljudi u ovoj zemlji nemaju da kupe djeci knjige za školu, ljudi žive bez nade, a političari su ovdje sve deblji i sve ružniji i svako malo bacaju kosti i onda se narod i dalje glođe zbog partizana i zbog ustaša, kao da je nama sada važno čiji je nož bio krvaviji. Penzioneri su u ovoj zemlji žilavi i uporni. Penzioneri i dalje čekaju da im se vrate ukradene penzije i kakav je to smijeh, recite mi. Koja je pošta vječnih lovišta? Doktori i profesori ogrezli u mitu, ali tu je barem stvar jasna. Koverta je koverta, a kontejner je kontejner. Kako stoje stvari? I o čemu pričamo? Ljudi radi, ne primaju plaće za to i svejedno i dalje odlaze na predizborne skupove i onda se tamo skupljaju i kao muha oko hrpe govana i slušaju govore i mašu papirićima. A poslije idu kući i plaću dok kuhaju djeci krumpire za večeru. I nemojte nikome reći, klinke se u ovoj zemlji jebu za običnu majicu ili običan mobitel. A za onu malu mlađu bit će i skuplji mobitel. Pa tko ne bi riskirao samo par godina uvjetno za malo mladoga mesa. Oni koji su preživjeli rat sada se vješaju u zastare. Par muktaša je sjebao cijelu ovu generaciju, par muktaša je sjebao sve buduće generacije, nije u redu, nije u redu. Mnogo toga nije u redu, ja vam sada pričam o tome, iako znam da ne vrijedi. Kažu da revolucija jede svoju vlastitu djecu, a meni se čini da je revolucija u ovoj svojoj zemlji svoju djecu samo izmučila i ostavila na životu. Neka nauči na ovo piće onaj koji ima i neka pogleda oko sebe onaj koji može. Mrak će nas sve i onako jednako sakriti kada večeras odemo odavde. Užasno vam je, dobro zar ne? Hvala vam. Naravno, izvinjavam se što nisam zabavan. Eto, pročitat ću još nekoliko pjesama. Logično je da imam neke idole iz književnosti, ali oni su onako tu ovdje tek usputni i sporeni. Moji najveći idoli dolaze iz muzike. Moji idoli su Milan Mladenović i onaj stari dobri Bora Đorđević, ne ovaj kreten koji je po stare dane otkrio naciju i vjeru i takve budalaštine. Jedan od mojih, volim Balaševića i uopće me to nije sramota, mnogo volim. Volim i devojku sa čardaš nogama i lakonogu i tako te stvari. Jedan od mojih najvećih idola je Johnny Štulić. I pročitat ću vam jedno moje pismo Johnny Štuliću koje se zove Gluperde i dalje lutaju. Hej Johnny, pišem ti iz Zagreba, iz zemlje Hrvatske. Tu je sve kako si ostavio, samo je sada ipak malo gore. Postotak se je nešto promijenio, sada je puno više nas u ilegali. Mi svi protiv njih. Oni na glamuroznim zabavama, pa onda na naslovnim stranama. A mi svi u crnoj kronici se gledamo i mašemo si kasnije u osmrtnici. Javljam ti Johnny da je Mary još uvijek živa, samo sada ima veće sise nego ikada i ona se sada zove sponzoruša. Johnny, ljepša je nego ikad prije. I znaj Johnny da kosijanera ovdje više skoro da ni nema. Čelavci su sada tu u igri. Čelavci se igraju pištoljima dok pevaljke pevaju nogometašima. Sustav vrijednosti je pojeo sam sebe upravo kao što si predvidio da će biti. Jedino još Jajo Houra nije izgubio nadu, njegov trud nimalo nije bio uzaludan, iako nas on godinama uvjerava da jeste. I znaj Johnny da ne idem na koncerte što ih lešinari preređuju u tvoju čast. Oni kažu da se to zove tribute, a meni se taj tribut rimuje sa kao lutke od krvi bez trunke ideje, ubice na cesti.
I moram ti još reći, Johnny, da šljakeri ovdje i dalje loču ko pesi, da su neženi i dalje bez stane, da su studenti i dalje bez diplome, te beskrvne pičkice, bez imalo snage da dignu svoj glas. Mnogi od njih ni ne znaju što su bile barikade. Djeluju mi poput robota, te zabijene glave u pijesku, dok ih gledam u svome redu na burzi za nezaposlene. Johnny, ja još imam snage da pišem pjesme, ali na strateškim mjestima su i dalje isti ljudi. Za sve ostale inspiracija i dalje sve manje upitna. Dragi Johnny, moj osjećaj je beskrajna samoća, gluperde i dalje lutaju daleko. Ja se bojim da uskoro ne odvuku i mene. Hvala vam. Kragu imam problema s naslovima, to je očigledno. Jebite se, to je naslov ove pjesme. Jebite se i ne kažem vam to u dobroj namjeri. I jebite se, i dalje vam to ne kažem u dobroj namjeri i jebo vas i Bukovski, on bi se barem sa mnom složio u tome. Vjerovatno nikad niste čitali Prevera, a on je znao što je anarhija i on je znao što je glad. On je znao da djecu daju bombama i da bombe daju djeci. Dok se vi hranite sa reklamama i nedjelje provodite u šopingu sa mislima kako ćete u ponedjeljak dignuti novi kredit. Zatrovani ste televizijom i jeftinim novinama i jebite se, od velikih naslova se ne živi. Mala slova nikada neće izgubiti od vaših velikih slova. Slijepa bagro, nenačitana i nevaspitana, do kada čekati na vas? Ja nemam više snage za to. Pola života sam proživio, a kao da sam 3 života živio. Pišao sam krv, a vi ste samo čuli nešto o tome. I smijete se u mraku otkad vas poznajem, a to je zadnjih 15 godina, ali to je mnogo sigurnije, slažem se. I jebite se, neke od vas mogu staviti pod levo jaje i neke od vas mogu staviti pod desno jaje. Vjerujte mi, ja imam jaja u svakome slučaju. Grozničani ste dok tražite komociju i prazni i bezlični poput bijelih radijatora u kupovnici vaših roditelja. I neka sve bude po propisu. Završite školu, izgrabite prvi posao, izgrabite svoju ženu za vrat, tupavci, neka vam kuha i mlatite je često. Ako vas ne zanimaju žene, zgrabite svoga muža za jaja, pa sjedite u njegova kola i pogledajte u njegov novčanik. Iako biste bile puno sigurnije da pogledate nokte na njegovim nogama i gaće koje je nosio jučer. Jebite se i dalje bez ikakve dobre namjere, to vam se kaže ovaj promašeni polupjesnik. Bez ikakvih primanja i neki kažu sa malo talenta, koji živi na brdaštvu sa kojega se vidi Zagreb i gdje sunce sija većinom dana. Sadio sam paradajze u svome vrtu prošloga tjedna i nisu mi uspjeli i jebite se i zbog toga. Hvala vam. Da li je u redu da još nešto čitam ili gotov problem? Hvala. Sam ti daj. Dobro. Ali ima i druga tura sad. Dobro, ja ću prepustiti svoju drugu turu vama. Evo daj, jedna pjesma koja se zove... Ovo je tužna pjesma, molim da se smrtno ozbiljite. Kad tražiš ljubav. Kad tražiš ljubav, osjećaš se kao kapljica vode usred pustinje na nečoj usni. I poželiš tada nekoga da ti bude cijeli svijet. Kad tražiš ljubav, tišina je obično glasnija od svega što si prije čuo. I kada tražiš ljubav, jedino što osjećaš je cigara koja ti dogorjeva između prsta. Ali sva ta velika bol, sve je to nevažno, upravo u tim trenucima kada tražiš ljubav. Hvala. U redu, pročitat ću još jednu pjesmu. Pjesma se zove Mladost. Unaprijed vam se zahvaljujem na vašoj pažnji, bilo mi je lijepo. Ova pjesma Mladosti iz moje mladosti, ali mislim da će i ovi mlađi od mene
pronaći neki trenutak da ću ih dodirnuti u dušu. Siguran sam u to, a nimalo ne sumnjam i ove koje vidim da već lagano gube kosu, da je dioptrija sve veća i veća i trbuh sve veći i veći. Tako to biva. Šta da se radi? Preživjeli smo do danas, pa ajde da tjeramo dokle će to ići. Uglavnom, pjesma se zove Mladost. Dok gledam stare fotografije, pomislim, jebi ga, prošlo je sve to. Ali ipak neka struja prođe kroz tijelo. I vidim neke djevojke kako se smiješe na tim slikama. To su moje prve ljubavi koje me grle. I neki parkovi su tu. Neki zagrebački parkovi i klupice kojih više danas nema. A boce od piva na tim slikama izgledaju zastarjelo. I mi ih držimo poput trofeja dok izvodimo grimase u poderanim trapericama. Tada smo još bili mladi i pivo je za nas imalo veličanstveni okus. Dok smo cugali na Štrosu i dok smo cugali u Omladinskom i dok smo cugali bilo gdje, pivo je za nas imalo veličanstveni okus. Znam, prošlo je sve to. Znam to dok gledam današnje klince koji ne znaju što bi sami sa samim sobom. Razapeta djeca, razjebana od skupih mobitela i od loše prehrane. Imaju samo jednu dilemu, biti ili ne biti. Izgubili su se već u samome startu. Ali imam dojam dok gledam te svoje stare fotografije da smo mi nekada vjerovali u nešto i mržnje gotovo da nije ni bilo. Samo nesvjestica u glavi od prvih cigareta i nesvjestica i uzbuđenja od tih prvih poljubaca. Na svakoj fotografiji je bio osmijeh i neko danas drago lice, ali danas gotovo zaboravljeno i neprepoznatljivo od vremena i od neuspjeha. Nas je ubila budućnost za koju smo vjerovali da će biti bolja, ali nije, takva je kakva je. Sada dok gledam sve te stare slike, znam da ništa nije moglo biti bolje od tih dobrih starih vremena, dok smo išli van samo kako bismo pili pivu u parku. I danas se sjećam, pivo je za nas imalo veličanstveni okus. Hvala vam, djeco. Vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Pozdravit ću vas. Hvala vam. Hvala. Pozdravit ću vas sa jednim starim pozdravom danas, nažalost, skoro zaboravljenim. Mir i ljubav. Hvala, Koprivnica. Hvala vam. Bravo, Milan Fošner. Hvala. Pozdravit ću se s vama sa pjesmom koja možda vam se opet neće svidjeti naslov, ali dani su bijeli, noći su crne, život je takav, šta da vam radim? Pjesma se zove Sva ta gostovanja po malim gradovima. Kakve to veze ima s nama? Nikada mi ništa dobroga nisu donijela sva ova gostovanja po malim gradovima. Uvijek sam se vraćao bolestan zbog čekanja na jutarnje vlakove i autobuse i sjećanja na dječje zube po WC-ima. Sve te djevojčice nisu bile jače od čekanja na jutarnje vlakove i autobuse. Noći provedene uz stolni nogomet sa gazdama kafića. Noći uz biljar i pikado i noći sa ženama od 50 godina. Noći sa njihovom šminkom na ustima. Uvijek su imale kilograme šminke na usnama i uvijek sam povraćao zbog te šminke, mnogo rijeđe zbog piva. One nikada nisu kupile ni jednu moju knjigu, jer su uvijek mislile da je njihova šminka dovoljna, ali nikad nije bila. Sve su bile razvedene i sa stanom i njihova prošlost obješena u ormaru davala im je snagu za mene, a ja sam povraćao kasnije po kolodvorima zbog njih. Sve su bile razvedene i sa stanom i njihova prošlost obješena u ormaru davala im je snagu za mene, a ja sam povraćao kasnije po kolodvorima zbog njih.
ali bilo je tu i lijepih trenutaka. Uvijek su me dočekivali sa plakatima i uvijek je uvodna riječ bila moćna i onda bi sve krenulo svojim tokom. Pjesme uz pivo i pjesme uz vino i pjesme uz cigarete i pjesme uz publiku koja odlazi. A poprilično vas je ostalo, ali hvala vam na tome. Pjesme za zaborav uglavnom, djeco. Zaboravit ćemo na sve ovo vrlo brzo. Sutra slijedi rock and roll, kad se ustanete i krenete, nema veze. Jeftini su na akciji, sad će božićna akcija, ovaj lokal će kupiti drugi. Uglavnom, stvar je krenula, jel to ironični trenutak, jel tako? Nema šanse da kupe drugi, platit ću ga ja, a neću me pustiti. Uglavnom, opet mi se išlo svojim tokom, policajci koji traže razlog zašto sam tu, ali nisu znali šta bi sa mnom, a nisam znao ni ja. I sve išlo svojim tokom, kondukteri i glavni kolodvor i tramvaj koji nikad ne bi došao, povraćanje, spavanje, glavobolja i novi dan. Nikada mi ništa dobroga nisu donijela sva ta gostovanja po malim gradovima. Veliki pjesnik iz Zagreba je bio u vašem gradu. Sutra možete na posao i sutra možete u školu i sutra možete u pizdu materinu što se mene tiče. Ljudi, vjerojatno ćemo se vidjeti opet za par mjeseci i ja ću rado doći opet u Koprivnicu. Hvala, hvala, hvala. Stvarno ljudi, hvala. U ovoj ekipi je on koji je vegan, Šio i Mio i Čelava, ja sam onaj nadrkani. Ali stvarno mi je bilo lijepo. Hvala vam još jednom. Hvala.